Drage gledateljice, dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju EU28. Emisiju o Europskoj uniji i hrvatskom eurointegracijskom procesu. Very often said Lisbon Treaty is about institutions, it's about procedures, so what? It is not. It is about people. It is about very concrete decisions which help us enormously to deliver results for the citizens, for the daily functioning of Europe's single market, and for the creation of a European area of justice. And this area of justice is the area where you best can see how the procedural innovations and institutional changes have marked the ground. And one of the major changes in the Lisbon Treaty has been the enhancement of the system of judicial protection. Remember the old third pillar, which has been fortunately removed. And now we are allowed to set a full legal remedy and guarantee to apply to the area of police and judicial cooperation in criminal matters, for instance. Who could have thought in the old quote-unquote Europe that would have been possible? Well, the first Lisbon baby came after 9 months, as babies should come. And it was very interesting to see that the first Lisbon baby had as a subject the rights of the individuals. So that also shows symbolically that with the Lisbon Treaty we are entering into a very new Europe, which is not only the Europe of economy and finance, but it is the Europe of the citizen. One of the players in this whole process was forgotten, and that is a victim. The victim very often is nowhere, has no specific rights, and because of that, very often is victimized for a second time if it comes to a court action. We'll be right back.
Pogledajte intervju s ministrom vanjskih poslova i europskih integracija Gordanom Jandrokovićem. Gospodine Jandroković, dobar dan. Dobar dan vama i gledateljima. Prije svega bih htio iskoristiti priliku u moje ime, u ime mojih kolega i čestitati vam kao voditelju hrvatskog izaslanstva na uspješnom završetku pregovora s Europskom unijom, odnosno državama članicama. Hvala vam lijepo. Zaista smo ostvarili jedan veliki povijesni cilj za Republiku Hrvatsku. Hvala vam na čestitkama, ali one idu svim onima koji su bili uključeni u taj proces, počevši sa predsjednicom vlade, gospođom Kosor, svim ostalim resornim ministrima, ali velikom grupom pregovarača, svih oni koji su bili uključeni u taj proces, radilo se zaista o tisućama ljudi. Pregovaračka stajališta su objavljena i dopune pregovaračkih stajališta. Međutim, GONG je nedavno primijetio da nisu objavljena konačna pregovaračka stajališta, a onda smo iz vašeg ministarstva čuli da se o tome treba usuglasiti s državama članicama Europske unije. Možete li ukratko pojasniti gledateljima? Upravo tako. Mi smo objavili sve ono što smo mogli objaviti, dakle sve ono što je na hrvatskoj strani, i mi smo to napravili i želimo zaista biti potpuno transparentni da ljudi vide o čemu smo i kako pregovarali. U razgovorima smo trenutno i sa europskom stranom, razgovarao sam i sa voditeljem misije Europske unije, gospodinom Van Dorenom, sa nekim ambasadorima ovdje u Zagrebu, da i europska strana isto tako objavi svoj dio. Oni se moraju prvo usuglasiti, pronaći način kako će to učiniti, jer do sada to nije bila praksa. Dakle, onima koji nas kritiziraju da smo nedovoljno transparentni, poruka je: mi smo napravili više nego što su radile članice koje su postojale članice prije nas. Dakle, nemamo razloga ništa skrivati. Smatramo da smo u pregovorima izborili status za Hrvatsku onakav kakav joj po veličini i snazi pripada, i sve će biti vidljivo u idućim tjednima, a sve će završiti naravno potpisivanjem sporazuma kada ćemo svi vidjeti točno o čemu se radi. Znači, može se reći da su točne najave, odnosno nagađanja, da u vijeću države članice trenutno raspravljaju o tome bili mogli objaviti sva pregovaračka stajališta? Pa ne bih želio sad komentirati što se događa unutar Europske unije, ali otprilike ste na tragu onoga što se događa. Osvrnimo se malo na kampanju Tu pripadamo za referendum za ulazak u Europsku uniju. Tu se manje više govori o hrvatskom eurointegracijskom procesu. Smatrate li da je potrebno građanima približiti Europsku uniju kao takvu, tako da bi mogli postati aktivni građani Europske unije kada uđemo u Europsku uniju? To je problem i država članica Europske unije. Nedavno, prošle godine, istraživanje Eurobarometra je pokazalo da ni većina građana Europske unije ne informirana o samoj Europskoj uniji. Možemo li mi tu napraviti jedan pozitivan iskorak? Europska unija nastala je kako bi se prevladao sukob nakon Drugog svjetskog rata, kako bi se išlo u pomirenje u prvom redu između Francuske i Njemačke. I ona je danas zajednica 27, uskoro 28 zemalja. Te zemlje imaju svoje jezike, svoje tradicije, svoje kulture. Mnogo je dokumenata, tisuće i tisuće stranica koji definiraju kako funkcionira Europska unija. Dakle, to je vrlo kompliciran, kompleksan sustav, usudio bih se reći najkompleksniji koji trenutno postoji na svijetu. To je najsloženija integracija koja je vjerojatno ikad postojala, i zbog toga puno poteškoća, puno problema u komunikaciji same Europske unije građanima Europske unije. Ja vjerujem da će hrvatski građani dobiti sve potrebne informacije kada će glasovati na referendumu. Dakle, do tada će svi oni koji žele znati moći saznati sve ono što ih zanima, i temeljem tog znanja, temeljem informiranosti, donijeti svoju odluku o tome žele li da Hrvatska postane punopravna članica. Mi smo i pokrenuli ovu informativnu kampanju kroz televizije, kroz radija, kroz tiskane medije, kako bismo na jedan popularan način odgovorili na glavne predrasude i na glavna pitanja koje naše građane zanimaju. Nismo došli slučajno do tih pitanja, nego smo došli nakon jednog vrlo opsežnog istraživanja, i zato pokušavamo kroz sve ove spotove, a ima ih otprilike 50-ak, odgovoriti na svako pitanje koje smo primijetili da veći broj građana zanima. Objavili smo dakle sve sa naše strane što je vezano za pregovarački proces. Objavili smo i sažetke u dvoje dnevnih novina da se vidi što je točno ispregovarano, koja su to izuzeća, koja su to tranzicijska razdoblja. A imamo 6 izuzeća i 60-ak tranzicijskih razdoblja. Dakle, dosta toga smo uspjeli ispregovarati. Nije bilo jednostavno jer se uvijek usklađuje pozicija 27 zemalja članica, no
vjerujem da će i građani u konačnici biti zadovoljni i ne samo zbog toga što tamo pripadamo, tu pripadamo u Europsku uniju, nego i zato što će smatrati da je Hrvatska dobro pozicionirana unutar te integracije i glasovati za. Hrvatska će dakle postati 28. članica, ali u hrvatskom interesu nije da se eurointegracijski proces zaustavi na hrvatskim granicama. Pripadaju li u Europsku uniju naši susjedi? Svi oni koji žele postati punopravnom članicom Europske unije moraju ispuniti za to potrebna mjerila i standarde. To nije fraza, ta mjerila i standarde često se koristi kao nešto čime se pokriva u stvari stvarni sadržaj. Ali mogu reći iz hrvatskog iskustva, sve ovo što se događalo u proteklih otprilike 6 godina bila je jedna velika reforma hrvatskog društva, hrvatske države u cjelini. I puno toga je popravljeno, uvjeren sam, na bolje. Dakle, nije nama završetak pregovora pao s neba kao neki poklon, nego je on zaslužen velikim radom, velikim naporima, velikim pozitivnim promjenama i isto tako očekujemo to od naših susjeda. Mi ćemo im pomoći svojim iskustvom, svojim znanjem, očekujemo od njih interes kako mijenjati svoja društva, svoje države. Vjerujem da će isto tako u doglednom razdoblju i ostale zemlje jugoistoka Europe učiniti značajan napredak. Bitno je da se ta euroatlantska perspektiva održi, dakle da Europska unija sama očuva ono što je najavila. U hrvatskom slučaju pokazuje se da je zaista održala svoje najave i obećanja, a sada je na zemljama pretendentima da ispune što se od njih traži. Hrvatska će osim 12 zastupnika u Europskom parlamentu imati jednog člana Europske komisije iz Hrvatske. Koje je vaše mišljenje? Je li bolje da na početku imamo, uvjetno rečeno, tehničkog ili možda člana u nekom značajnom političkom području? Kao nova članica pripašće nam ono što je dogovoreno i što je definirano u poglavlju institucije, koje smo isto tako ispregovarali. Imat ćemo zastupnika u Europskom parlamentu, imat ćemo našeg povjerenika. Kao nova članica borit ćemo se da to bude što važnije područje, područje koje je nama blisko, koje je nama zanimljivo i u kojem ćemo naravno boriti se za svoje interese, ali prerano je u ovome trenutku nagađati koje će to područje biti. Europska unija ima i svojih određenih problema vezano za eurozonu, za Schengen. Može li Hrvatska dati određeni doprinos da se riješe ti problemi kada postane članica? Europska unija danas ima ozbiljnih problema, u prvom redu povezanih sa Europskom monetarnom unijom. Neke države su u ozbiljnim financijskim problemima. Neki me onda pitaju, dobro, zašto idemo tamo kad vidiš kakvi su trenutno tamo problemi. Da te zemlje danas nisu članice Europske unije, one bi bankrotirale. To je potpuno jasno. Upravo mehanizmi zaštite koji postoje unutar Europske unije omogućavaju i omogućit će tim zemljama da prevladaju ove situacije. Neke će se pomučiti jako, smanjiti i plaće i mirovine i socijalna prava i živjeti u stvari na onoj razini koju objektivno zaslužuju. Što se tiče Schengena, to je isto tako jedan veliki izazov, jer prostor Europske unije je prostor u kojem ne postoje više granice. Svaki onaj koji uđe u taj prostor, a nije zadovoljio uvjete ili je imigrant koji nema sve adekvatne dozvole, nije problem samo jedne zemlje, nego postoji problem cijele zajednice. Naravno da ćemo mi sa svoje strane činiti sve da doprinesemo jačanju šengenskog sustava. U poglavlju 24 ispunili smo sve što je potrebno. Imamo još određene stvari koje nas čekaju do punopravnog ulaska u šengenski sustav. Hrvatska bi trebala od Europske unije dobiti, kako smo čuli, 3 eura na svaki euro koji uplatimo. A hoćemo li mi imati značajni utjecaj na donošenje iduće financijske perspektive? Upravo zato bilo je važno postati punopravna članica tijekom 2013. godine, kada su neki govorili pa nije važno da li je 2013. ili kasnije. Ne, vrlo je važno, ne samo politički, nego i financijski. I zato smo toliko inzistirali na tome da završimo pregovore u lipnju 2013. godine. U tome je bilo onih koji su pomagali, bilo je onih koji su i odmagali. Podsjetio bih na mjesec ožujak, kada su tada predsjednik Republike pozivao na konzultacije, pokušavši u stvari zajedno sa jednim dijelom oporbe izazvati prijevremene izbore. Da se to dogodilo, mi danas ne bismo završili pregovore, ne bismo postali punopravna članica 1.7.2013. i ne bi sudjelovali u raspravi o novoj financijskoj perspektivi. Dakle, ušli bi u punopravno članstvo bez adekvatne financijske pratnje, što bi u mnogome onda umanjilo značaj ulaska i svrhu ulaska. Dakle, sudjelovat ćemo u raspravama o tome kao zemlja koja ima dijelova koji su ispod europskog prosjeka, značajno ćemo moći koristiti kohezijske
fondove, jer jedan od principa Europske unije je da se sredstva dodjeljuju onima koji su ispod prosjeka, žele da cijela Unija bude što uravnoteženija u razvoju. Tako da vjerujem da ćemo zaista povlačiti važna, bitna sredstva, za razliku od zemalja koje više daju, jer su i razvijenije, mi smo zemlja koja će u ovoj fazi više primati nego što će davati. Neke zemlje Europske unije, nove članice, Bugarska i Rumunjska, nisu se baš iskazale u korištenju europskih sredstava. Rumunjska je iskoristila ukupno gledajući za sad oko 7%, a Bugarska oko 10%. Kako teku naše pripreme za korištenje tih ipak daleko opsežnijih sredstava nego na ona koja smo do sad navikli? U ovoj fazi predpristupnih fondova pokazali smo sasvim solidne rezultate. U gornjoj smo polovici zemalja koje su koristile te fondove. Iskorištenost je iznenađujuće visoka. U mnogim od programa imamo iskorištenost preko 90%. Tek u pripreme za ove fondove koji će se koristiti kad postanemo punopravna članica, oni su daleko izdašni, ali je isto tako potrebno puno znanja, puno kvalitetnih ljudi, i ljudi su nam iznimno važni u ovoj fazi, koji će znati pripremiti te projekte. Ne samo za državne institucije, ne samo za županijske, za županije i gradove, već za privatni sektor. I privatni sektor do sada pokazuje dosta dobre rezultate u korištenju IPA fondova. Dosta poduzetnika je uspješno izradilo dosta uspješnih programa i povuklo značajna sredstva. Dakle, treba na tome nastaviti raditi. Vjerujem da ćemo biti uspješniji od zemalja koje spominjete, ali i druge zemlje koje su ušle prije njih isto su mi rekle da su imale dosta poteškoća u toj prvoj fazi, da im je trebalo nekoliko godina da odrede svoje fokuse, da tako kažem, niše, I nakon toga su onda postali uspješniji. Teško je u nekoliko rečenica reći koje su glavne prednosti Europske unije, ali bi li vi mogli našim gledateljima ukratko kazati, po vašem mišljenju, koje su glavne prednosti za građane Splita, Dalmacije i Hrvatske našeg ulaska u Europsku uniju? Pa krenut ću sa kontra pitanjem. Što je alternativa? Dakle, moramo biti svjesni, ako ne uđemo u Europsku uniju, da ćemo i da kada ne bismo ušli u Europsku uniju, ostali bismo snažnije vezani za balkanski prostor, ostali bi vezani za prostor u stvari od kojeg smo 90. godine izišli, otišli kada smo proglasili svoju suverenu državu i odmah smo si zadali cilj da i postanemo punopravnom članicom Europske unije. Dakle, alternativa je nešto što je isto tako snažan motiv da krenemo prema Europskoj uniji, da što prije postanemo punopravna članica. No, kada bi govorio o konkretnim prednostima, sudjelovat ćemo u donošenju odluka. Dakle, kada će se razgovarati o Hrvatskoj, kada će se u političkom, financijskom ili u bilo kojem drugom smislu razgovarati o Hrvatskoj, naši predstavnici sjedit će za istim stolom i razgovarati o odlukama koje će se donositi. S druge strane, ulazimo na tržište od 500 miliona ljudi. Za sve poduzetnike, za sve hrvatske kompanije koje se mogu nositi s konkurencijom, to je jedno okruženje u kojem do sada nikada nisu igrali. Dakle, ogromna je prilika. Nadalje, značajno se mijenja i pozicija i imidž Hrvatske i ova turistička sezona i ovo sve pozitivno što se događa direktno je povezano sa punopravnim članstvom. Ja mogu posvjedočiti iz svojih brojnih kontakata i razgovora sa kolegama ministrima da se interesiraju kada ćete biti punopravna članica. Pogotovo se interesiraju poduzetnici i biznismeni jer znaju da je ulazak u Europsku uniju znak gospodarske, odnosno vladavine prava, gospodarske stabilnosti, poštivanja zakona, funkcionirajućih institucija. Borba protiv korupcije je jedna od velikih tekovina koje smo kroz ovaj pregovarački proces iznjedrili. Dakle, živimo u tom dijelu apsolutno bolje nego ikad što se u Hrvatskoj živjelo, jer korupcija nije, kao što bi neki voljeli danas prikazati, počela 90. Ona je bila duboko ukorijenjena u komunistički sustav. Dakle, mijenja se nešto što je već praktički stoljetna bila navika koja nije bila dobra. I da podsjetim, za mlade ljude, apsolutno prednost Europske unije, mobilnost, mogućnost studiranja na europskim sveučilištima pod istim uvjetima kao što to imaju studenti u tim zemljama, prednost za kvalitetne, dobre, konkurentne poljoprivrednike, ribare, oni koji su konkurentni, koji su spremni nositi se sa konkurencijom, imat će velikih prednosti od ulaska u Europsku uniju. I na kraju jedno pitanje koje nema veze direktno sa Europskom unijom. Prešli smo, znači, taj tranzicijski period iz komunističkog sustava prema Europskoj uniji, pri kraju smo puta. Hoće li se primjerice imovina koja je oduzeta za vrijeme komunističke vladavine vratiti do ulaska u Europsku uniju? Hoće li se taj proces dovršiti, prije svega misli na hrvatske državljane?
Taj proces traje i taj proces će trajati. Ne mogu procijeniti koliko će on dugo trajati, ali to je jedna od stvari koje se trenutno, taj zakon se trenutno nalazi u Saboru kada je u pitanju povrat imovine stranim državljanima. To je jedna obaveza, pa i moralna obaveza koju imamo kao država. To je ono što je učinjeno za vrijeme komunističkog sustava i to su velike nepravde koje je danas potrebno ispraviti. I simbolično, ne samo u materijalnom smislu. Apsolutno, apsolutno. Pravo privatnog vlasništva je jedno od najosnovnijih ljudskih prava. Dakle, to je obaveza koju moramo ispuniti. Puno vam hvala. Hvala i vama. Podržavate li ulazak Hrvatske u Europsku uniju? Ne. Naime, nijedna unija nikad nije ništa donila dobro. Od 1102. do dana današnjeg uvijek smo mi bili zadnja rupa svirali u svim unijama. Pa podržavam. Da, ali ne pod ovakvim uvjetima blesavi. Ne po svaku cijenu. Država samo ne se vrati na sve što je ukradeno. Sve što je kupljeno za kunu i obogatili se. Oni kad vrate, onda ćemo početi Europsku uniju čisti. Ja bih htio iskazati podršku poštovanom gradonačelniku našemu Željku Kerumu za ovaj spomenik našemu Isusu Dragomu na Marijanu i za ovo i na rivi isto za ove naše hrvatske velikane što su nam pomogli i omogućili da imamo našu slobodnu, suverenu Hrvatsku, uskoro i u zajednici ravnopravnih naroda Evropske unije. Do you live better after you joined the European Union? I think it's going good. Is it good for young people? I think so. It's more open and you can go everywhere and yeah, I think so. Pogledajte i naglaske iz izlaganja ministra Jandrokovića na tribini HDZ-a o Hrvatskoj kao 28. članici Europske unije. Hrvatska je postala kandidat za punopravno članstvo 2004. godine. Započeli smo pregovore 2005. godine u listopadu. Trebali smo ih započeti u ožujku, ali tada je isto zbog ocjena tužiteljice Haškog suda Carla del Ponte došlo do jednog prolongiranja početka pregovora i oni su počeli u 10. mjesecu 2005. godine. Trajali su, kao što svi jako dobro znadete, do 30.6.2011. Dakle, 5 godina i otprilike nešto više od 8 mjeseci. Neki kažu to je najduži pregovarački proces, niko nije toliko dugo pregovarao. To nije točno. Pregovarali su neke zemlje i duže nego što je pregovarala Hrvatska. Mi smo u našim pregovorima imali zastoje koje nisu bili direktno vezani uz pregovarački proces. Podsjetio bih na blokadu koju smo imali od strane Slovenije, koja nam je uzela godinu dana pregovaračkog procesa. Dakle, što se tiče samih pregovora, mi smo pregovarali 4 godine i otprilike 8 mjeseci. Dakle, to je apsolutno u prosjeku onih dužine pregovora koje su imale zemlje koje su ušle u Europsku uniju 2004. Dakle, onom velikom valu kada 10 zemalja članica postalo punopravnim članicama Europske unije. Ono što isto tako moramo naglasiti, naš pregovarački proces bio je najsloženiji do sada. Ne zato što netko ne voli Hrvatsku i zato što je netko želio nama podmetnuti klipove, nego je Europska unija zbog iskustava koje je stekla u prijašnjim valovima proširenja, prvom redu onom zadnjem, kada su u Europsku uniju ušle Bugarska i Rumunjska, stekla neka iskustva i znanja koje je primijenila u našim pregovorima i osmislila taj model 35 poglavlja sa 138 mjerila za otvaranje i zatvaranje poglavlja. I mi smo zaista prošli jednu snažnu, veliku transformaciju društva i države u cjelini da bismo mogli završiti pregovore. Nisu nam ti rezultati, nije nam završetak pregovora pao s Marsa, nego je on rezultat naših postignuća, naših reformi, naših odricanja, naših sveukupnih promjena koje smo poduzeli u društvu i u državi, od borbe protiv korupcije, od reforme pravosudnog sustava, reforme našeg gospodarstva, reforme svih ovih segmenata, a 35 ih je u pregovorima, dakle svako to poglavlje predstavljalo je jedan dio, jedan segment našeg društva. Dakle, vrlo strogo su nas ocjenjivali i na kraju, možemo reći sa zadovoljstvom, ispunili smo sve što je potrebno da bismo postali punopravna članica Europske unije 1.7.2013. godine. I danas mi je jako drago
čitati intervju predsjednika Josipovića koji kaže da je šesti mjesec i lipanj ipak uspjeh. Uspjeli smo zbog vodstva predsjednica Jadranke Kosor, zbog odlučnih poteza, nekad teških i politički vrlo zahtjevnih. Podsjetio bih na slovensku blokadu. Podsjetio bih na arbitražni sporazum koji smo potpisali. Bili smo tada optuživani, sjećate se, za vele izdaju od nekih. I predsjednik, ponovo se vraćam na njega, jer moramo, činjenice moramo ponavljati. U Saboru je tada predsjednik Josipović glasovao protiv arbitražnog sporazuma. Dragi moji prijatelji i prijateljice, da mi tada nismo potpisali taj sporazum, da nije došlo do deblokade, mi ne bismo završili pregovore, pitanje je što bi se događalo i da li bi ih završili uopće i 2012. godine, i onda dolazimo do onoga, možda bi se neke zemlje jugoistoka Europe malo pogurnule, mi bi se malo zaustavili i imamo onaj regionalni paket o kojima su neki priželjkivali još tamo od 90. godine. Mi nemamo izvore nafte kao što ima Norveška, niti imamo razvijeni bankarski sustav kao što ima Švicarska. Ulazak Hrvatske u Europsku uniju nema kvalitetnu alternativu. Nemojmo dozvoliti da nam ulaze u taj prostor, da nam osporavaju naše europejstvo zbog toga što smo konzervativni, zato što poštujemo tradiciju, zato što smo domoljubi. To je jednako tako vrijednost europska kao što su i neke za koje se zalažu oni. Dramatična je bila završnica pregovora i to želim još jednom naglasiti. Nije bilo lako i sata, u sat se mijenjala situacija. Sjećate se tih dana, neki su nas zagovarali snažno, imamo puno prijatelja u EU, ali sjećam se jedne izjave poljskog premijera Tuska, koji je sada predsjedavajući EU. Rekao je, Hrvatska ima u Poljskoj prijatelja, ali ima u EU onih zemalja koji vam nisu tako veliki prijatelji kao što je Poljska. Ne kažem da su nam oni neprijatelji, ali oni imaju neke svoje poglede na ovaj prostor, imaju neke svoje ideje, svoje interese u konačnici. I bilo je oni koji nas nisu gurali jednako snažno kao što su to činili naši prijatelji. Dakle, treba biti zahvalan i mađarskom predsjedanju koje je zaista učinilo jedan izniman korak, izniman jedan napor da bi se hrvatski pregovori završili. Treba zahvaliti svim onim zemljama koji su poštujući načelo Europske unije o tome da se bude pravedan i strog, ocjenjivali Hrvatsku. Ali danas, kada smo ušli u taj klub, kada sjedimo za istim stolom, osnovni modus ponašanja, osnovno pravilo je da i u tom krugu tražimo prostor za ostvarenje naših nacionalnih interesa, da poštujemo druge, ali u prvom redu da vodimo računa o tome što je u interesu Hrvatske države i hrvatskih građana. U EU ništa ne funkcionira na silu. Ni oni najveći ne mogu provesti odluke ako za to nemaju konsenzus. Odluke se donose konsenzusom. I sjetite se, vratit ću se na slovensku blokadu još jedan puta, makar su danas naši odnosi sa Slovenijom izvrsni, nakon što smo to riješili, stvari su krenule puno bolje, ali jedna mala Slovenija godinu dana je uspjevala blokirati Hrvatsku suprotno volji svih ostalih 26 zemalja. To vam samo govori koliko vam je jači položaj kada ste unutra nego kad ste van. Po prvi puta u hrvatskoj povijesti mi ćemo sjesti za isti stol sa najrazvijenijim europskim zemljama. I to nakon odluke hrvatskih građana i hrvatskih građanki, Hrvata i Hrvatica, koji će na referendumu reći želimo ili ne želimo ući u Europsku uniju, ja sam siguran da će reći da žele. Ali bit će to odluka hrvatskih ljudi da Hrvatska po prvi puta u svojoj povijesti sjedne za isti stol sa najrazvijenijim europskim zemljama i da može donositi odluke. Do sada, evo i u ovoj finalnoj fazi pregovora, mi smo informacije o tome kako stojimo dobivali od naših prijatelja, koji su nam, nakon što je sastanak završio ili tijekom sastanka, rekli, evo sad se o vama razgovara, ovi su za vas, ovi su protiv vas, ovi su suzdržani. Nismo sjedili za tim stolom, a razgovaralo se o nama. U NATO savezu sjedimo za istim stolom i participiramo u svim odlukama. Ali sutra ćemo sjediti i tamo. Već nakon što potpišemo ugovor, hrvatski predstavnici bit će i u Europskom parlamentu, i u komisiji, u tijelima EU, bez prava glasa do punopravnog članstva.
ali bit ćemo tamo, moći ćemo raspravljati, moći ćemo reći ono što je naš interes. Da nismo završili pregovore sada, ne bismo ušli 1.7.2013. a to bi značilo da bismo ušli 2014. i da ne bismo sudjelovali u raspravi o novoj financijskoj perspektivi u Europskoj uniji. Dakle, ne bismo raspravljali o onome što je u konačnici skoro pa i najvažnije, a to su sredstva. Zato smo isto tako gurali i forsirali da budemo, da završimo pregovore da 1.7. postanemo punopravna članica. Jer da nismo, 2014. ušli bi, ali bez financijskih sredstava. Sad ćemo sudjelovati u raspravi. I zato još jednom poruka, zato je taj 6. mjesec izniman uspjeh i zato je on presudan bio, i zbog toga smo uložili toliko energije i toliko snage da taj proces bude završen. Što je do sad objavljeno hrvatskim pristupnim pregovorima? Gospođo Berković, GONG je prije nekoliko dana iznio određene primjedbe na transparentnost prikazivanja rezultata pregovora od strane Vlade Republike Hrvatske. Tako je. Bili bi mogli reći na što su se odnosile te primjedbe, odnosno vi ste iznijeli primjedbe nakon što je Vlada objavila pregovaračka stajališta i dopune tih pregovaračkih stajališta. Što je još trebalo objaviti po vama? Dakle, ono što smo mi tražili od Vlade, ne samo brojnim javnim apelima, nego i konkretno zahtjevom za pravo na pristup informacijama kako to zakon nalaže, je objava, to jest dostava sadržaja svih privremeno zatvorenih pregovaračkih poglavlja i naravno pripadajućih aneksa. Međutim, ono što je objavljeno su zapravo pregovaračka stajališta, to jest umjesto da vidimo rezultat cijelog procesa pregovora, mi smo kao javnost dobili na uvid samo ona početna stajališta sa kojima se ušlo u pregovore. I zapravo i dalje nemamo informaciju što se točno ispregovaralo. Iako imamo otprilike ideju, imamo sažetak objavljen na web stranici od Ministarstva vanjskih poslova. Međutim, mi i dalje nemamo druge nego samo vjerovati Vladi da je točno to sve što je objavila, ujedno i apsolutno sve što ima za objaviti. Mi se međutim ne zadovoljavamo samo sa vjerom u Vladu, nego želimo to i provjeriti i stoga i dalje investiramo na tome da se objave potpuni sadržaji svih zatvorenih pregovaračkih poglavlja. Dakle, Vlada je objavila ono s čim se ušlo u pregovore i dopune tih pregovaračkih stajališta, ali nije objavila znači ono što se konačno usuglasilo sa državama članicama Europske unije, je li tako? Da, tako je, Vlada zapravo nije objavila ta konačna usuglašena i usvojena stajališta. Jer tek bi se iz njih moglo iščitati što je Republika Hrvatska uspjela ispregovarati. Mi zapravo samo imamo mjestimično neke od tih informacija, ali ne apsolutno potpuno sve što je ispregovarano. Ishodi pregovora su nam zapravo i dalje nepoznati. Može se čuti kad se razgovara s nekim relevantnim sugovornicima da te stvari čak nisu navodno ni zanimljive medijima, da su to vrlo tehničke stvari, ali radi se u ovom slučaju prije svega o pravu na pristup informacijama, je li tako? Pa, opet se svodi na to što jedna strana kaže vama bi ovo trebalo biti dovoljno. I mi toj strani možemo vjerovati, ali i ne moramo. Ono što je nama bitno je da mi to možemo provjeriti. Tu je riječ o vjerodostojnosti. Uz samu činjenicu da se danas u Hrvatskoj jako slabo vjeruje svim institucijama političke vlasti, dakle ne samo Vladi i Saboru, nego i strankama i zapravo svim ključnim elementima demokratskog sustava, da jedan ovakav potez koji kaže ma ne bi vam to bilo ni zanimljivo ili to je prekompleksno za javnost da shvati, time se zapravo potvrđuje to nepovjerenje javnosti prema institucijama. Pa nije javnost nužno najstručnija u recimo poznavanju prometne signalizacije, ali ako vas netko zaustavi dok vi vozite auto, a recimo niste se vezeli, pa neće vas spasiti to što vi niste prometni stručnjak i niste pročitali zakon. Vi svejedno morate znati taj zakon i morate znati da se morate vezati. Tako isto sada, mi ulazimo u Europsku uniju, a zapravo ne znamo do kraja jesmo li se dobro vezali. Iz Vlade se mogu čuti objašnjenja da
Oni to sve ne mogu objaviti bez dozvole država članica Europske unije. Znači da oni to na neki način ne bi smjeli, odnosno ne smiju objaviti da zato ne objavljuju. Stoji li taj argument? Pa to uopće nije argument i takva izjava uopće ne stoji. Sama činjenica da delegacija Europske unije ovdje u Hrvatskoj potiče da se objavi zatvorena pregovaračka poglavlja. Svi sugovornici imalo relevantni iz Europske unije sa bilo koje razine vlasti isto to preporučuje. Mislim, mjerilo Europske unije o kvaliteti hrvatske demokracije jest upravo provođenje zakona o pravu na pristup informacijama. Minimalno na razini standarda kakvi postoje u Europskoj uniji. Po Europskoj uniji nije problem, suvremenije su vrste problema. Nije toliko stvar u tome da li javnost ima pristup nekoj informaciji ili nema, jer se podrazumijeva da mora imati pristup potpunim, pravovremenim i točnim informacijama. Problem je što, recimo, vlade rade to da previše informacija daju u javnost, pa je onda jako teško razabrati što je tu uistinu bitno, a što nije, ali zato tu na posao dolaze novinari i mediji da u ime javnosti istraže i analiziraju što je tu bitno, a što nije. Ali mi za početak nemamo ni ovu prvu stranu. Koje su to točno te sve informacije koje moramo imati? Dakle, apsolutno nije do Europske unije koja bi to nešto sprečavala, što više Europskoj uniji je u interesu da hrvatska javnost jako dobro zna za što će imati priliku glasati kada bude referendum. A može se neslužbeno doznati iz Brisela da su primjedbe poput ovih koje je stavio GONG došle i do država članica u Vijeću Europske unije, te da se one usuglašavaju da li će zauzeti neki stav po tom pitanju, eventualno da li će države članice, odnosno poljsko predsjedništvo, nešto od toga objaviti. Jeste li vi čuli takve informacije? Očekujete li neki pozitivan pomak iz Brisela? Pa, nažalost, iako to stvarno zvuči ovako pomalo ironično, organizacije civilnog društva koje su se udružile u koaliciju za praćenje provedbe ovih mjerila i poglavlja 23, dakle svega što se tiče pravosuđa i zaštite ljudskih prava, mi imamo puno bolju komunikaciju, puno otvoreniju i u svakom slučaju nas se puno više uvažava od strane raznih aktera unutar Europske unije nego tu kod nas, kod kuće. Jeste li možda razmišljali o tome da se u suradnji sa nekim inozemnim udrugama iz Europske unije obratite i Europskom pravobranitelju? Pa mi za početak se trudimo vidjeti hoćemo li moći Europskog ombudsmana dovesti u Hrvatsku da ne samo da mu se mi obratimo za pomoć, nego da je on ovdje našima malo objasni kako stvari uistinu funkcioniraju na razini Europske unije. Puno vam hvala. To je bilo sve u još jednoj emisiji EU28. Vidimo se!